izbjeglica iz Afganistana. Ja ovdje moram naglasiti što se tiče humanitarne pomoći prema bilo kome, mi smo tu uvijek imali jednak stav, dakle ljudima u potrebi treba pomoći. Međutim, moram naglasiti golemu migraciju potrebom za radnom snagom europskog tržišta rada. I to je ono što je bitno. Dakle, mi se borimo protiv ovog drugoga. Mi želimo da Europa konačno shvati da je nužan demografski oporavak, jer bez demografskog oporavka će imati kontinuiranu potrebu za radnom snagom koje će uvijek tržište rada pokušati nadoknaditi tamo gdje je najjeftinije. Tako da su to dvije stvari koje su iznimno bitne. Ali u tom kontekstu svi oni koji su izazvali taj sukob u Afganistanu, koji su zapravo i odlučili da se napusti Afganistan, neka se u najvećoj mjeri pobrinu za zbrinjavanje izbjeglica. A to Hrvatska definitivno nije, ali nije uzrokovala, nije kriva. Najmanje kriva. U redu, ponajprije su tamo ugrožene žene, to pretpostavljam znate, zbog zakona njihovog šerijatskog i tako dalje. No, sljedeće pitanje bi bilo, evo, Kosovo i Sjeverna Makedonija su već najavili da će primiti popriličan jedan broj izbjeglica. Ono što je sljedeće pitanje, očekujete li vi novi migrantski val zapravo u Europi? Pa gledajte, ako se sjećate prije korona krize, kad je Andrej Plenković letio sa gospođom Merkel iznad grčko-turske granice, tog trenutka su migracije bile zaustavljene. U onom trenutku kada je Europska unija rekla odlučno ne migracijama, migracije su prestale. Tako da, tu i tamo nešto kapa, ali to je sve simbolično i beznačajno u odnosu na ono što smo imali 2016. i 2017. godine. Tako da, stvar je politička odluka. Hoće li biti migracija, ne ovisi o migrantima, nego ovisi o onima koji će te migrante pozvati. Pozove li ih migrante Macron ili gospođa Merkel opet, siguran da će migracija biti. U suprotnom, ja ne vjerujem da će se migracija dogoditi, jer ako migrant ne može proći granicu, on neće ni migrirati.